fundamentalni problem čovječanstva u posljednjih 2000 godina vjerovatno nijesu ni ratovi, ni ideologije, ni nešto treće, nego je to ljubav. Naime, na zalasku života ono po čemu dominantno bivamo, odnosno suštinski zapamćeni, je po tome koliko smo voljeli. A problem je zato što gotovo po pravilu uvijek volimo previše kasno i previše kratko. Zato vjerujem da bez obzira na oblast stvaralaštva kojom se u životu bavimo, bilo da je to sport, umjetnost ili nešto treće, uvijek je neophodno unijeti tu primarnu materiju koju zovemo ljubav kao osnovnu pretpostavku za uspjeh, odnosno sreću. Poštovani gradonačelniče prijestolnice Cetinje, poštovana predsjednice parlamenta prijestolnice, poštovani ministri u Vladi Crne Gore, dragi prijatelji, dame i gospodo, dozvolite mi da se u ime nagrađenih najiskrenije zahvalim našem gradu, parlamentu prijestolnice i svim činiocima koji su kandidovali laureate. Hvala.